Europi i svijeta, onim upornim, hrabrim, odgovornima, zaželim sretan dan žena. Postoji ona jedna kletva, a to je dao Bog da živiš u izazovna vremena i mi možemo reći da točno znamo što to znači. U ovom trenutku otprilike 22 miliona Ukrajinki živi ili u Ukrajini u zaista s tim jednim velikim mačem rata nad glavom ili putuju sa svojom djecom put nekih drugih zemalja ili su već tamo došle. Ono što je na današnji dan želimo poručiti i ono što na današnji dan moramo rasvijetliti, to su žene izbjeglice koje ostavljaju svoj dom, koji uzimaju djecu i idu u nepoznato. Odgovornost na svima nama, odgovornost na nama u Hrvatskoj, odgovornost na Europi i svijetu je da omogućimo tim ženama, toj djeci, barem osnovne, one minimalne uvjete za pristojno stanovanje, za pristojan život i za pristojni rad. Dom im nećemo moći nadoknaditi nikad, ali ove stvari koje možemo odraditi, trebamo odraditi. Moramo omogućiti da djeca idu u vrtiće, da se djeca školuju, da pristojno žive i moramo im omogućiti da zaista imaju pristojna radna mjesta. One ne smiju biti potplaćene, ne smije ovaj velik val izbjeglica izazvati to da cijena rada u Europi pada, tako da oni zaista rade ispod bilo kojeg pristojnog minimuma, ali moramo voditi računa i svim onim avetima koje kruže, jer je zaista riječ o jednoj situaciji koja je izuzetno osjetljiva, emotivno je osjetljiva, osjetljiva je na sve druge načine, a svi jako dobro znamo da svi aveti i trgovina ljudima i svim ostalim stvarima kruže ne samo Europom, nego i svijetom. I zbog toga je velika odgovornost na nama svima, velika odgovornost je uvijek i na ženama koji tu zaista odrade dio tereta, da vodimo računa, u ovom trenutku je veliki val izbjeglica iz Ukrajine, prvenstveno idu žene sa djecom, da im samo damo jedan minimum dostojanstva. Za mene su ženska prava ljudska prava i uvijek tako trebamo razmišljati o tome gdje je ljudskost u nama, dakle to je ova emotivna strana, ali moramo razmišljati i onom razumnom stranom, pomogućiti tim ženama i toj djeci minimum uvjeta da pristojno žive, ali ono što im trebamo omogućiti i da pristojno radi i da se snađu u sredinama u koje su došle. I to je jedna od poruka koju na Dan žena trebamo zaista i iz Hrvatske poručiti svim ženama Ukrajine koje se tamo bore, koje se nalaze u skloništima, koje su na putu sa svojom djecom u neizvjesno ili koje su došle u neke druge zemlje i da tamo pokušavaju zaista taj jedan period svog života prevladati. A mi u Hrvatskoj jako dobro znamo što to znači. Hvala lijepo.